sljedećih 7 godina Hrvatskoj će iz europskih fondova biti na raspolaganju čak 12 milijardi eura. Hoćemo li i koliko ćemo biti spremni za povlačenje europskog novca, teško je reći, jer iako se o EU fondovima već dugo priča i mnogi misle da o njima sve znaju, u praksi to i nije baš tako. Dobiti novac iz EU fondova želja je mnogih. Milijuni eura stoje svima na raspolaganju, no do europskog novca ipak nije tako lako doći. Za početak treba imati dobru ideju, a potrebno je i dosta truda kao i upornosti. Znajte što hoćete, to je prva stvar. I onda provjerite da li to što vi hoćete se uklapa u ono što hoće Europska unija po svojim strategijama i planovima. I onda ako se to dvoje poklopi, pa još imate poduzeće koje nema poreznih dugova, koje je kreditno sposobno, koje je likvidno, nije u predstečajnoj nagodbi. Ako ste platili sve svoje zaposlenike i niste krivično gonjeni za korupciju, onda se možete prijaviti. Za pravovremenu prijavu bitno je pratiti natječaj, jer u protivnom ništa od realizacije projekta. Trenutno se raspisuju natječaji za novce koji su dostupni Hrvatskoj od 1. srpnja 2013. To je oko 400 milijuna plus minus. I to su natječaji koji sad idu. Dio ide naravno u javnu infrastrukturu, a dio je namijenjen poduzetnicima. Iza svakog europskog projekta stoji jako puno posla, kao i opsežne papirologije, što ističe Belić, mnoge zbunjuje. Za ove velike projekte vi morate raditi studije izvodljivosti. To je 80 stranica solidnih podataka o poduzeću. Pa se onda puno ljudi prepadne, a velima solidna količina uopće ne ispunjava kriterije. Kako bi saznali ispunjavaju li kriterije ili ne, za male i srednje poduzetnike u Osječkom BIOS-u održane su besplatne radionice o EU fondovima, a koje je organizirao Ured Nikole Vuljanića, zastupnika u Europskom parlamentu. Obzirom da smo sad nedavno, u biti to još uvijek nedavno, ušli u Europsku uniju, primijetili smo da je jako veliki interes za EU fondove i načine kako se mogu dobiti sredstva, pa smo odlučili iskoristiti sredstva koja dobivamo od grupacije da građanima našim damo nešto besplatno i korisno. A koristi od pohađanja ove dvodnevne radionice nada se kako će imati jedan od polaznika, Davor Tomljenović. Sad sam dobio puno dublje informacije, na primjer lijepo što sam na početku objasnila uopće kako Evropska unija funkcionira, njihove institucije, koga nadzire, šta se radi, ko donosi odluke. Tako to je bitno okvir da se zna, a onda lako je kako će lokalni donijeti propise da se to sve izvede. Jel? A ljudi su stvarno stručni. Sudionici radionice dobili su sve potrebne informacije o europskim fondovima. Sada je na njima hoće li ih i kako iskoristiti.